Levana Šiljak nakaptoluje s reakcijama iz Hrvatske. Leona, tko će i kako u Hrvatskoj provesti ove papine smjernice? Provodit će ih biskupi koje su smjernice dobili, ali puno je posla i pred svećenicima, ali je poslana i jasna poruka žrtvama da ne smiju šutjeti. Inače, posljednje upiranje prstom žrtve je upravo ovdje, na Kaptol. Prošle godine akademski slikar Marin Sovar optužio je kaptolskog svećenika da ga je prije 13 godina pokušao seksualno zlostaviti. Danas sam razgovarala s njim, pitala sam ga što očekuje nakon ovog Vatikanskog samita. On kaže da za sebe ne očekuje nikakvo obeštećenje jer je on svega uspio pobjeći, ali da to žrtve druge svakako zaslužuju. Inače, razgovarala sam i sa svećenicima, svi kažu da je ovo povijesni trenutak za crkvu, da je ovo veliki zaokret, da žrtvama treba vratiti dostojanstvo, a da počinitelje treba kazniti. Da je ovo tema o kojoj će se još puno govoriti, govori ta činjenica da je zapravo Zagreb drugi grad u Europi koji će u rujnu ugostiti sve europske svećenike, jer će tu biti održana nova europska konferencija nakon Firence koja je bila 2017. godine u Italiji. Inače, čuli smo zapravo što kažu vatikanske žrtve. Neke kažu da nisu čule niti o prosti, a da su to očekivali. A evo zapravo reakcija iz Hrvatske. On me pokušao silovati. To odmah izjavljujem zato što tu sad već postaje nekakve manipulacije. Jesi ti siguran da je to bilo tako? Jesi ti ovo, jesi ti ono? Siguran sam da me pokušao silovati. Ja nisam bio neki klinac od 12 godina koji nije svjesno što se dogodilo. Imao je tada 28 godina. Marin Sovar tvrdi da ga je prije 13 godina pokušao silovati svećenik. Progovorio je tek sad i sve prijavio policiji. Kaže, do danas se ništa nije promijenilo. Pa ja to što sam čuo smatram pozitivnim. A naravno da mora proći neko vrijeme da vidimo da li će te mjere biti i poštovane. Jel? Međutim, ja iskreno ne vjerujem baš u potpunosti da će svećenici to poštivati. Papa je mjere donio, a idući korak je da se one provedu. Mislim da te mjere moraju da funkcionirati u Hrvatskoj i da će funkcionirati. Vjerujem da ćemo i u crkvi dati sve od sebe da one funkcioniraju. Jedna od tih prvih mjera jeste svakako i one osobe koje su bile zlostavljene, dakle pozvati ih da se oni izjasne, da kažu. To onda dakle ako znači i pravne mjere, pravda se traži, to ono što je bilo i naglašeno, potrebno je dakle zločinca kazniti. Dosadašnja praksa pokazuje da je kazna do sad bila rijetkost. Prije 4 godine svećenik iz Bibinja prvi je klerik koji je po crkvenom kanonu osuđen za pedofiliju. Prvi koji je završio iza rešetaka je don Drago Ljubičić s Raba. Pravomoćno je osuđen na 3 godine zatvora zbog bludničenja nad maloljetnicima. Crkvu je prošle godine potresao i skandal sa svećenikom iz Splita kojeg se optužuje za pedofiliju. To je bilo samo jednom prilikom, ali to je meni nanijelo tolike traume da ja noćima ne spavam već desetke godina. Tako da ja sam psihijatra već tražio sa 16-17 godina. Klinička psihologinja Buljan Flander kaže da se i njoj javilo nekoliko djece, ali i odraslih koji su pretrpjeli svećeničko zlostavljanje. Odgoda razotkrivanja u općoj populaciji, pa nema razloga da tako ne bude i u crkvi, je 10 do 16 godina. Djeca šute iz raznih razloga. Jedan od razloga je što se boje da im nitko neće vjerovati. Djeca šute zato što znaju da će biti neki možda sudski proces pa će izgubiti kontrolu nad procesom. Boje se da će oni biti optuženi da su oni izazivali, da će se osjećati krivima. Povijesnim samitom u Vatikanu Katolička crkva napravila je zaokret. Žrtvama je poslana poruka da ne smiju šutjeti.